Sva pitanja koja imaju o legalizaciji bespravno sagrađenih objekata građani Osijeka moći će dobiti tijekom sljedećeg tjedna. U organizaciji grada Osijeka naime održavaju se tribine vezane uz legalizaciju bespravne gradnje u nekoliko gradskih četvrti i mjesnih odbora. Prve su u ponedjeljak na redu gradska četvrt Gornji grad u 17 sati te industrijska četvrt u 19 sati. Utorak 18. prosinca tribina se održava u mjesnom odboru Tenja, a u srijedu 19. u 17 sati u Josipovcu te u 19 sati u gradskoj četvrti Retfala. U četvrtak na red dolazi mjesni odbor Brijest u 18 sati, dok će se u petak tribina održati u mjesnom odboru Klisa u 17 sati. Sve tribine su javne i otvorene za građane.